upravo ulazeći, tražeći treći put povjerenje naših građana, želimo pokazati još jedan put da odgovorno vodimo državu, da politička stabilnost koju smo osigurali zadnjih 8 godina je dovela do gospodarskog rasta i društvene kohezije. BDP nam je rastao sa 61% na 75% prosjeka Europske unije, u konkretnim brojkama sa 47 milijardi na 26 milijardi eura, povećanje od 29 milijardi eura. U mandatu SDP-ove vlade BDP rastao samo 2 milijarde eura. Plaće su rasle 60%, u SDP-ovom mandatu plus 25 eura, u našem mandatu 450 eura i trenutačno je prosječna plaća preko 1200 eura. Mirovine su rasle 60%, sjećamo se godina kad je u SDP-ovom mandatu ukupno su rasle 12 eura, mi smo za 220 eura, uduplali smo minimalnu plaću na 840 eura, nikad više zaposlenih u apsolutnom iznosu preko 1.600.000 i nikad manje nezaposlenih. A paketi mjera, od kojima je kolega Mažar govorio, sljedeći tjedan na vladi, osigurat će i mirnu jesen za naše građane, posebice za naše umirovljenike. Kada govorimo o projektima, europski fondovi, 25 milijardi eura koje smo modernim suverenizmom osigurali do 2030. Osigurali su izgradnju škola, bolnica, dječjih vrtića, izgradili smo Pelješki most, izgradili smo LNG terminal koji nam je donio sigurnost opskrbe plinom, izgradili smo koridor 5C, probila se druga cijev tunela Učka, autocesta do Siska će biti gotova do ljeta, obilaznica Split. Dakle, nema dijela Hrvatske koji nije veliko gradilište i upravo to su vidljivi rezultati ove vlade. Kada govorimo o strateškim postignućima vlade, tu treba svakako uključiti ulazak u šengensko područje, ulazak i uvođenje eura, bezvizni režim sa Sjedinjenim američkim državama, kao i to da je 4 puta nam rastao kreditni rejting. Politikom modernog suverenizma izborili smo se za 25 milijardi eura, a nismo zapostavili ni identitetska pitanja. 18.11. dan obljetnica Vukovara, Škabrnje, državni blagdan, donijeli smo zakon o braniteljima, regulirali smo rad nedjeljom i isto tako donijeli smo zakon o hrvatskom jeziku koji su neki iz lijeve koalicije nazvali kretenskim zakonom. I ta lijeva koalicija koja je koalicija čudnovatog kljunaša s različitim politikama sigurno neće uspjeti, a ono što mi nudimo hrvatskim građanima je obnova povjerenja, politička stabilnost, sigurnost i rast plaća i mirovina. Hvala.